čak i ako ništa od ovog nije istina. Okay? Čak i ako ne možemo biti sigurni da će ti život dati više nego što ti je oduzeto. Čak i ako ne možemo biti 100% sigurni, ne možemo biti 100% sigurni da ovo što kažem je tako. I da zapravo ti trebaš istjerati pravdu na konac. Možda je i to istina. Ajmo reći da ne znamo. Samo sebe zapitaj. U kojoj situaciji se osjećaš lakše, šire, otvorenije, blaženije, bezbrižnije. U kojoj? U onoj gdje i dalje očekuješ i zamjeraš, ili u ovoj gdje osjećaš da si to napravio jer ti je stalo, jer si želio, jer si poklonio. Pa nek tebi tvoje srce da odgovor što je istina za tebe. Želiš li se i dalje sljedećih 10 godina osjećati ograničeno, teško, ljuto, bijesno, iziritirano, bolesno, s malo snage?